lešinari. Kako je moguće da relativno nisko pozicionirani menadžer ošteti INA-u za više od 100 milijuna eura? Kako je moguće da takva stvar prođe u INA-i neopaženo? Nikako. I mi smo ovdje iz Siska upozoravali na mnoge škugore, međutim do ove vlade niti od prošlih vlada nije bilo previše sluha. 2007. godine smijenjen jer je napravio upravo nešto slično ovom što je sad napravio. 20 milijuna eura, Damir Škugor nije dobio otkaz. Ono što se događalo oko INA-e bez političke podrške i dobre organizacije ne bi bilo moguće. Labirint. U ponedjeljak u 23:20 na Prvom.